ekipa i dobrodošli u moj novi video. Kao što možete vidjeti, okitila sam ovaj svoj mali kutak gdje snimam ova videa jer vam želim onako prenijeti taj blagdanski ugođaj. Jedva sam čekala barem ovo okititi, pošto stan još nisam, nekako ću ostaviti za par tjedana, još mi je rano taj dio početi, ali evo ovaj sam s guštom okitila i baš mi onako daje taj poseban vibe, kako bi ja rekla. I pronašla sam ovu svoju majicu da ja budem u tome od prošle godine, inače iz K&M-a, ne znam da li više ima, jako ovaj lijepo, baš mi se sviđa. I evo, mislim da će ići još jedan video sa božićnim dekoracijama. Morat naručiti online, međutim još nisu dostupne. Ono piše kao tek dolaze, pa čekam da ugrabim i onda će ići drugi dio ovog božićnog hola. Ali neki dan sam bila malo po dućanima, vidjela što sve ima. Iskreno da vam kažem, ovdje već to počnu stavljati tamo početkom 10. mjeseca i žao mi je što tada kad sam vidjela nisam kupila, ali onako nekako sam razmišljala da mi je možda rano tada kupovati sve te božićne stvari. Međutim, kada sam sad bila, puno toga se rasprodalo i ne znaju da li će više dobivati baš tih stvari. Naprimjer, trebale su mi velike crvene mašne. Početkom 10. mjeseca sam vidjela da ih imaju, međutim sad kad sam bila, nema. Tako da nema veze, nešto sam našla online što mi treba za tu dekoraciju stana, pa ću vam pokazati kad stigne paketić. A sad sam kupila par stvari. Puna vrećica malih slatkih dekoracija. Znači, svake godine kažem da neću kupovati, nagomilavati, ali ovo nekako ne mogu odoliti. Kao što možete vidjeti, ovdje imamo pojačanje. Ovo je jedna od stvari koje sam kupila. Sova. Nju sam stavila u hodnik, iako kad budem dekorirala taj dnevni boravak, onda ću vidjeti gdje ću je na kraju staviti. Ali jako mi je lijepa, svidjela mi se skroz zbog ovih šljokičastih detalja. I volim ove ovako velike stvari. Gledajte ovo. Ta-da! Toliko mi je lijepo da kad sam vidjela, dvije su bile zadnje na polici. Ovo im je najvjerojatnije ostalo od prošle godine, tako da sam ja oba dvije kupila. Jednu sam poklonila, drugu sam ostavila sebi. Vidite koliko ima ovih šljokica po sebi i cijela bude mi ja, znači ruka mi je već cijela od toga. Kao je li taj vlakić i pošto ove godine će mi biti sve u tom crvenom tonu. Svake godine zapravo bude onako nježno roskasta boja sa bijelim, sa onako nekim sivim detaljima. Ove godine sam odlučila da to bude crvena. I još jednu stvar koju sam kupila, inače ovdje na mom YouTube kanalu imate video, mislim da je među prvima objavljen, kada sam pokušala snimati vlogmase. Ja sam pravila sama svoj kamin od stiropora, tako da ako vas zanima kako sam to radila, obavezno odite dolje i pronađite taj video, jako lijepo izgleda. Međutim, kako imam sad bebicu koja puže, koja se diže, jednostavno ga neću moći ove godine okititi pošto će to sve srušiti. Pa sam odlučila kupiti za jednu dekoraciju koju sam ja smislila u svojoj glavi, ovaj kamin. E sad, ja čim sam ga kupila, upalila sam ga i 4-5 dana mi je konstantno bio upaljen, tako da sam baterije potrošila i sad nemam zamjenske da vam pokažem kako ovo zapravo lijepo svijetli. Platila sam ga nekih 7 eura. Još sam vidjela neke male čizmice pa sam ih mislila tako tu kao zbog radi dekoracije tako malo okititi ovaj kamin. I kao što sam već rekla, moći ćete vidjeti u jednom od ovih mojih videa kako ću ja to sve srediti. Inače, razmišljala sam o snimanju vlogmasa ove godine, međutim ne znam kako bi to sve iskombinirala. Iako ću ja svakako, ako se ne odlučim na snimanje vlogmasa, snimati sve svoje tradicije. Znači, kako ću okititi stan, kako kitimo jelku, kolače koje radim, apsolutno sve ću vam snimiti i nadam se da će vam biti zanimljivo. Eto, ako ne bude vlogmasa, bit će isto to, samo
ti kratki videi tih stvari. Da ne bi dužila, ajmo mi prijeći na ovu ovdje vrećicu koja je sva u crveno. Za blagdanski stol sam uzela ove ovako, već koliko on ima šljokice, zato što je puna vrećica šljokica. I to su vam 4 znači komada unutra i stavlja se onako, jeli na ovo ide tanjur, a opet će biti onako lijepo, pošto će biti ta kombinacija crveno-bijela. Opet će biti super staviti jeli malo te crvene. Zatim, eto, kad nisam našla te velike crvene mašne, našla sam male. Kupila sam ovaj jedan paket, pa imamo ovdje drugi paket. I ove su onako malo više prema toj nekoj zlatnoj, ali super će mi se uklopiti. Bile su vam samo 1 euro. Sam uzela ovih znači 3 paketa i imam još od prošle godine isto nekih onako sipkastih, pa nije mi trebalo više. Znači, vidjela sam da kako se nove jelke kite, da se stavljaju nekakve velike ruže, nekakvi pampasi, nešto što god želite. Doslovno više nema samo tradicionalnih kuglica na bor, nego apsolutno sve ide. Uzela sam si ove kao bijele ptičice koje imaju tako taj veliki rep. I one su vam bile euro 79, pošto će to biti u tom tonu sa bijelim, onda neka budu bijele, iako je bilo kupiti i rozih. Svake godine pravim sama adventski vijenac i to mi ne bude znači standardno okruglo, uvijek nešto iskombiniram. Prošle godine je bilo savršeno, znači kogod je došao kod mene je rekao gdje si ovo kupila, zapravo sam ga sama pravila. Međutim, kako nisam bila previše aktivna ovdje na YouTube-u, nisam snimala. Ove godine ću vam snimiti kako ja to radim i možda ću vam dati neku ideju, to ću već raditi sljedeći tjedan. Za to sam uzela i ove kao špangice na ove kao lizalice, ovako to izgleda. I njih sam platila također 1 euro, dobijete 5 komada unutra. Zatim su tu zvijezdice ove sive, pa ove crvene. I mislim da ima još jedan paket, ako se ne varam, a naći ću možda još negdje dolje u vrećici. Trebaju za taj adventski vijenac. Dobijete, da, koštaju 1 euro, a dobijete, sad ću vam reći, 20 komada ovih zvijezdica u paketu. I ove izgledaju ovako. Ovo je i za nabor, a i ovako, znači ako nešto pravite sami, isto mi je jako lijepo, zato što piše jeli Merry Christmas i u toj zlatnoj boji. 1 euro je koštao. Ima, znači u paketu vam je, sad ću samo da pročitam, ne piše, ali obraćamo 2, 4, 6 komada ovih ovako. Približit ću još jednom da vidite kako je lijepo. Neizbježne ho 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 salvetice. Super mi se uklapa uz majicu. One su bile također 1 euro. Zatim sam kupila i crvene adventske svijeće. Platila sam ih 3,19. Obične ovako crvene. Neizbježni marshmallow. On je bio 1 euro i pogledajte kako je slatko. Inače, ja volim praviti onu vruću čokoladu i onda gore pospem ovaj i to tako bude preukusno i prefino. I jedva čekam taj ugođaj i kićenje bora i sve jer ja se toliko radujem tome da ono, ne mogu jednostavno opisat. Inače, za Uskrs i za ovako neke stvari, na primjer kad dođe jesen, to nekako mi nije to za kitit stan, kako mi je za kad dođu ovi predblagdanski dani i taj ugođaj i sve ovo, meni je ono, ja sad, pošto nisam uopće okitila ostatak stana, u ovom ovdje dijelu gdje sam okitila bi voljela provesti ono
naredna, ne znam koliko sve, dok ne okitim ostatak. I također, nešto što sam već ovdje stavila, vam je ovaj Djed Mraz. Njega sam platila nekih 3,5 eura. Vidite koliko je lijep, znači baš, baš sladak. I još jednu stvar koju sam našla u Kiku. Ovo vam je inače sve iz Kika. Osim ovoga, znači ovaj vlakić sam kupila u Isku, ovo sam kupila u Kiku i ovaj mali kamin kao dekoracijski sam također kupila u Kiku. I nešto što je zadnje ostalo je ova predivna svijeća koja je koštala nekih 3 eura. Ne mogu vam zapravo, ne mogu vam uopće dočarati preko kamere koliko je ona lijepa i kako su oni to lijepo napravili. Znači, žao mi joj je zapaliti. Eto. To sam ovdje stavila jeli, kao dekoraciju. I još mi je ostalo kupiti one male kućice jer imam par ideja pa su mi potrebne. Međutim, eto, njih ću morati naručiti online jer je sve rasprodano. Nisam ih mogla naći u Kiku, iako u Hrvatskoj je bilo toga. I ima čak i u Pepka, međutim Pepko nemamo ovdje. Tako da, nažalost, ne mogu naručiti ni online, ali dobro, vidjela sam, to jest našla sam jednu stranicu, cure su mi na Instagramu pomogle, rekle su mi da tamo ima. Čekam da bude dostupno da naručim još taj paket, pa ću vam snimiti i drugi dio ovog božićnog hola. Ja se nadam da ste uživali sa mnom u ovim stvarima koje sam vam pokazivala. Ja sam, znači, u kupovini, nisam htjela izaći i samo sam htjela još i ovo, međutim nije mi ni potrebno to toliko gomilati. Ako vam se svidio video, ne zaboravite ga lajkat, pretplatite se na moj kanal i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!